glava druga. Recite braći svojoj, narode moj i sestrama svojim pomilovana. Prite se s materom svojom, prite se jer mi nije žena, niti sam joj ja muž. Neka odbaci bludstva svoja od lica svojega i preljube svoje od dojaka svojih da je ne bih svukao golu i učinio je kaka je bila onaj dan kad se rodila, i da je ne bih postavio da bude kao pustinja i obratio je da bude kao zemlja zasušena i umorio je žeđu. I neću se smilovati na djecu njezinu jer su djeca bludnička. Jer se mati njihova odala bludu, Sramoti se roditeljka njihova, jer govori, ići ću za milosnicima svojim koji mi daju hljeb moj i vodu moju, vunu moju i lan moj, ulje moje i piće moje. Zato evo, ja ću joj zagraditi put trnjem i zazidaću zidom da ne nađe staza svojih. I trčat će za svojim milosnicima, ali ih neće stignuti. I tražit će ih, ali ih neće naći, pa će reći idem da se vratim k prvomu mužu svojemu, jer mi bješe bolje onda nego sada. Jer ona ne zna da sam joj ja davao žito, vino i ulje i umnožavao joj srebro i zlato od kojega načiniše bala. Zato ću uzeti natrag žito svoje kad bude vrijeme i vino svoje kad bude vrijeme i uzet ću vunu svoju i lan svoj kojim bi pokrivala golotinju svoju i otkriću rugobu njezinu pred milosnicima njezinim i niko je neće izbaviti iz moje ruke. I ukinuću svaku radost njezinu, svetkovine njezine, mladine njezine i subote njezine i sve praznike njezine. I potrču čokote njezine i smokve za koje govori, plata su mi što mi dadoše milosnici moji i obratit ću ih u šumu da ih jede zvijerje poljsko i pohodit ću na njoj dane balimske u koje im je kadila i kitila se obocima i grivnama i išla za svojim milosnicima, a mene zaboravila, govori gospod. Ali evo, ja ću je primamiti i odvešću je u pustinju i govorit ću s njom lijepo. I da ću joj vinograde njezine od toga mjesta i dolinu Ahor za vrata nadanju i ondje će pjevati kao za mladosti svoje i kao kad je išla iz Egipta. I tada će me, govori gospod, zvati mužu moj, a nećeš me više zvati bale moj. Jer ću ukloniti iz usta njezinih imena bala i neće im se više pominjati imena. I tada ću im učiniti zavjet sa zvijerjem poljskim i sa pticama nebeskim i s bubinama zemaljskim i polomiću luk i mač i rat da ih nestane u zemlji i učinit ću da leže bez straha. I zaručit ću te sebi dovijeka, zaručit ću te sebi pravdom i sudom i milošću i milosrđem. I zaručit ću te sebi vjerom i poznaćeš gospoda. I tada ću se odazvati, govori gospod, odazvaću se nebesima, a ona će se odazvati zemlji. A zemlja će se odazvati žitu i vinu i ulju, a to će se odazvati Jezrahelu. I posijaću je sebi na zemlji i smilovaću se na Loruhamu i reći ću Loamiji ti si moj narod i on će reći Bože moj.